si tajna kojoj idem, u vjeri ja ću hodati. Ime tvoje zazvaću i gledat gore iznad svih valova. U tebi mirna ostaću, tvoja sam. Došli smo u moj svijet anđela. Ovo je moja kolekcija koja je počela prije 40 godina u stanu u Jablanskoj u Zagrebu. Iz godine u godinu se povećavala i prostor je postao premalen. Tad sam došla na ideju, jer sam upoznala Zvonka, da u njegovom dvorištu sagradim kućicu, anđelsku kućicu, u kojoj bi svi oni imali svoje mjesto i tako je to krenulo. Mi smo bili prvi put upoznali Meriju u Rudešu, otvorila nam je vrata i odmah smo vidjeli da je to jedan anđeo, a unutra je bilo puno anđela. Već je tada počela skupljati, odnosno mi smo vidjeli prvi puta. Gdje god smo išli nešto smo joj kupili, nekakvog anđela. Kud smo god išli na putovanje, zarazila nas je sve. Ja anđele obožavam od malena. Rođena sam Varaždinka, a Varaždin je grad anđela. Dobio je taj status prije nekoliko godina. Možda to ima neke veze sa tom mojom ljubavi prema njima. Kad se Zvonko tu doselio, Meri je došla na ideju da se radi ovdje izložba. Advent na Kamenjaku smo to zvali. Ova kućica je već stoji kakvih 9 godina. To smo kupili u jednom dućanu u Zagrebu, jedno smo normalno morali pokriti sa šindrom i metnuti stakla, jer to je bilo zapravo kao gazebo. Mogu reći da sam ponosna na svoju kolekciju koja je sigurno jedinstvena u Hrvatskoj. Najveći problem je sad to što ja baš i Meri sam rekao da bi trebali više prostora. I kućica je postala premalena jer svake godine dole prša po 10 pa do 50 čak i anđela. Imam jako puno iz svetišta raznih, što su mi donijeli prijatelji, što sam si ja kupila, ali uvijek kad sam kupovala anđela, nikad nisam kupila jednog. Zato jer uvijek kad ih kupim više, ja imam priču za njih, ja stvorim sliku kako oni pričaju, kako pjevaju. Recimo, među prvima mi je bio jedan set anđela iz Varaždina, jedan se proteže, drugi čita, jednome se spava. Imala sam posebnu priču o tome. Meri ima ludu volju za to da ih slaže u garniturama i ona to zna, ne zna niko. Ja vidim anđele, ali ih ne vidim zapravo od tolikog broja, a ona zna točno kud svaki pripada i na kojem mjestu treba biti. Ja ih spremam u kutije, zamotavam i u početku adventa ponovno ih vadim van. Duša svetina, poj srce povjerenjem, gdje god zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diži vjeru. Evo mojeg najdražeg anđela. Izgleda ko vještica. To kad sam prvi puta Meri pokazao, kad sam donio iz Švicarske od moje nećakinje, rekla je, pa to upravo je ružan. Meni baš zato interesantan jer ne izgleda ko drugi. Šta da vam velim još o tom anđelu, ima krila, tako da je anđel. U svakog smislu, kao što je anđeo Gabriel bio prvo anđel, pa se poslije prešao u vragove.
tako da možda je to jedan od njih. Nalazimo se u jaslicama koje su se u toku 10 godina izgrađivale, dorađivale, proširivale. Zaokružila sam ih na ovaj način da sam dala raditi sliku Jeruzalema. U svakoj kućici je sprovedeno svjetlo koje jako zgodno izgleda na večer. To mi je prijatelj Branko sve posložio. Ja sam bio zadužen za ovo što se vidjelo ovdje, ova rasvjeta. I to je bilo dosta i kilometri žice i tako dalje. Pomalo dosta intuicije, pa treba isto da se to sve spoji. Evo, pročitat ću ovo čaroliju djevojčice Leje Tvrtković koja je imala 3,5 godine kada je ovo napisala i kada je mami rekla: mama, ovo je čarolija. Ta djevojčica svake godine obavezno dolazi, jedva čeka, jučer me baš izvala kad će biti advent. Jedne godine sa mamom kao poklon meni i Zvonku svirala na violini. Moram nešto reći i o mojoj susjedi Tonki koja mi svesrdno pomaže i uklapa se u svaki advent kada imamo od pečenja kolača, od šivanja ako šta treba, od heklanja. Ove godine, kao što vidite, imamo jako puno heklanih pahuljica koje je ona izradila. Ona je majstorica od heklanja, evo to su pahuljice. Dekorirali smo kućicu, prozor i ovako to. Ona i njezine kćeri također to rade. Osim adventa na Kamenjaku, naša jedna grupa prijatelja se družimo i pjevamo, sad malo manje, ali budemo mi opet. Pet godina smo redovno održavali svake subote druženje i pjevanje i sviranje. I sada povremeno za rođendane, dalje to nastavljamo. I tak su se anđeli skupljali i Bog zna dragi koliko ih sad već ima. I ja sam sretna uvijek kad to radim jer znam da je Meri sretna. Mislimo da smo jako puno dobili što smo upoznali Meri. A na kraju svega bih htjela reći, zahvaliti se vama što ste došli, a najveću zaslugu za sav ovaj moj trud ima moj partner Zvonko, koji je moj najveći anđeo, koji mi sve to pomaže, gunđa, ali sve napravi. Svaku moju ideju, rekao je da imam previše ideja i da moram, niko mi više ne smije ni nešto sugerirati, ja već dobim viziju, on se boji mojih vizija. Evo, to bi bilo. Zahvaljujem se svima vama, Zvonku, svim mojim prijateljima koji su toliko godina to sa mnom proživljavali i dijelili i vesele i tužne trenutke i tako. Slijepi gledaju, mrtvi ustaju i nijemi govore i gluhi će opet čut riječi Gospodnje.